Dragi moji prijatelji, veliki pozdrav. Kao što svi znate, kupio sam ovaj kvad sa samom štetom na motoru. Uradio sam novi cilindar, zamijenio sam ulje, sve potrebno što je bilo. Testirao sam kvad prvi put, upalio je, nakon toga se ugasio, 2-3 puta sam ga pokušao nanova upaliti, nije uspjelo. Evo već otprilike 3 sedmice nisam ništa dirao. Kao što sam rekao u prošlom videu, zamijenio sam svjećicu koja je bila kratke gebinde ili kratki navoj. Danas sam kupio, odnosno jučer sam kupio novu svjećicu sa dugim navojom. Tako da morate da znate da prilikom izbora svjećice za vaš skuter zaista svjećica igra veliku ulogu. Kako temperaturni grad i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Tako da ugradit ću sada ovu svjećicu unutra. Baterija je otprilike prazna, spojio sam akumulator auta na sami kvad, te ćemo testirati da li će kvad upaliti. Svjećicu sam zamijenio, na auto priključio i idemo probati. Ovdje su baterije, kleme od samih start kablova nestabilne, tako da može biti da dođe do prekida. To bi bilo to. Ovo je odvrnuto. Još jedna veoma zanimljiva stvar jeste da kočnicu, ručnu kočnicu i ostalo nisam spojio, tako da nadam se da mi to samo neće praviti problem. Idemo startati. Mislim da ne treba mnogo toga pričati. Kvad je startao. Sada ću da pustiti da odradi jedno 10 minuta. Nakon toga ću promijeniti ulje, pa ću da pustiti da radi još jedno 10 minuta, onda ću go prihvatiti ulje vani i nakon toga ću nasiti i idemo uvozati sami motor. Ne smijem davati gas, nedelja je, ljudi su u crkvi i ostalo. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Veliki pozdrav. Ćao!